Čaša Vader ne mre zaključati vrata. Dobro, ja sam Čaša Vader. To je moja svjetlost, gasilnica požara. Gasilnica. Čaša Vader ozbilji se. Ja sam Čaša Vader. I ovo zvuči bolje. Ja sam Čaša Vader. And I approve this message. Jesi? Šta to nemaš? Još nisam me sastavili, sam tu uvijek. Ok, di mi je mikrofon. Jebote, koji kurac snimaš bez veze? A daj, odi, imamo 27 minuta. Dobar dan. Gospodine Čaš Vader, je li točno? Da. Kako vi živite svoj život? Vrlo lijeno. Aha, zašto? Zato jer nemam snage da živim. Čekajte, mikrofon mi je bio na opačke. Ok, sad se bolje čuje. Gospodine Čaš Vader, kako vi živite svoj život? Vrlo lijeno. Zašto? Zbog Mirjane. Imate li što za reći? To je disanje, to nije riječ, to je disanje. Oprostite, izgleda da sam pojao Petra. Dakle. Zašto ste donesli crveni mašinu, zašto ste donesli ovu mašinu? To nije mašina. Ovo vam je moj gasilnik, svjetlosni gasilnik požara. Vidite, on gasi svjetleće požare na Marsu. Na Marsu? Da, na Marsu. Mi smo vas doveli u ovu emisiju da... Sranje, oprostite, ali meni je izgorio dik. Boli me čaša. Oprostite, nisam znao... Nisam znao da je to vaš dio tijela. Vi osjećate ikad zašto? Osjećam i zato isto. Svrbi me silote. Još me čaša boli tome. Ovo je nevjerojatno. Jebim ti dat čašu Isusove majke. Čaš Vader. Kao što vidite, ovaj Čaša Vader, on živi sa samotepnom čašom oko svoje glave i govori jako čudno. And I approve this message. Dobro. Gospodine, zove čaša. Zove hitne vatrogasce, šerefika. Dobro, bez panike. Šerefika. Mi imamo ovdje gum za samouništenje na mikrofonu i sada ćemo umjeti svi bolnom smrću. Da. Kako? Šta? Umrećemo. Da. Umrećemo, brzo rećite sve što imate za reći. Mislim da sam dobro. Ništa mi nije. Nije mi ništa. Nastavite. Jevo ti mater, znojim se od čaše. Sve mi je znojno. Ja sam Čaš Vader i moja misija je da uništim sve krigline na zemlji. I da koristim silnu slinu. Ja imam veliku slinu, najjaču u imperiju svemir. Boli me čaša. Oprostite gospodine, nisam znao. Znate, ja pušim preveć. Kako? Kroz nos? Da. Mene svrbi silote. Gospodine, možete vas pitam, to je vrlo važno pitanje. Što vas na tijelu trenutno svrbi? Silote. I čaša mi se znoji jako. Dobro. Vrlo mrno informacije. Zašto? Vrlo mrno informacije. Vrlo mirna informacija. Kakve vi poteškoće imate budući da imate
jebenu čašu oko usta. Imam poteškoće da je moj sin Jedi, gore čaša, nemoj više. Imam poteškoće da je moj sin Jedi i on je Kriegl. Ne Jedi, nego Kriegl. Sine, prepoznao sam te po tvojem smijehu. Uvijek si se smijao dok si se narodio. Oče, sad znaš da sam to ja. Čekaj, pauza tu. Znači, ti si bio prisutan na svakom mojem rođenju. Da. Ja. Jel sam ti uvijek pjevao jednu pjesmu? Jel se sjećaš kako je išla? Trebam melodiju. Melodiju? Da li se sjećaš te pjesme? Mislim da mi se postaje jasnije. Probajte još. Zapala mi je čaša za zube. Nema veze. Jebati pas morate. Meni. Tvoja majka je mrtva. Ubio sam ju na rođenju. Na 3. i 1. Bilo je jako blizu da je ubijem na 4. ali je preživjela. I onda... Više se ne sjećam. Taj dan sam bio jako nafiksani ragbija. Aha. Što je onda to? Da, taj dan. Toga dana se vrlo dobro sjećam. Taj dan se kuhala sarma i pere krumpir. Nakon toga smo se najeli, uzeli šnito kruha, zagrabili komadić sarme i uleti na vrata moja žena. Šta sad? Mi upaljeni, zapaljeni. Moja žena, bole čaša! I sve mi veselate. Taj dan moja, sve mi veselate. I moja žena nas ugleda kako jedemo sarmu. Ja, moj prijatelj, Dark Sidious i Dark Maul. Jeli smo sarmu, to je protuzakonito. Ja nisam mogao vjerovati. I završio sam na sudu zbog sarme. 2 grama sarme. Jedi ga. U krvi. U krvi. Gospodine Dark Čašer, kako se zovete? Nemoj. Ubit ću te sa svojim svjetlonosnim aparatom za gašenje požara. Nemojte, molim vas na tome sperma. Malo vam se prehitio. Prihitio mi se aparat za gašenje sperma. Jel vidite vi te ljude? What the fuck, man? Jel vidite vi te ljude? I don't speak Croatian. Malo vam se razlabavio se od te. Yes, my celotep is razlabavljeni and I don't speak Croatian very malo. Okay, that's good. But do you see those people? Yeah, I don't know what to say, but these people are very ugly. Oh, yeah, they know that. But do you see them right now? They are upstairs. My glasses hurt. What? Možete li mi opjevati još jednu onu predivnu pjesmicu, melodiju? Sraki da kliznu da se čaše gore i sad ne mora više prezvoditi. To je to! To je ta pjesma, gospodine! Uvijek mi se digao od te pjesme. Dajte ventilator! Ventilator!
ne morate to gasiti, gospodine. Jebi ga, gospodine. Oh my god, it's Jesus Christ, people. It's a Oh, shit. shit. Who's the Jesus now? Me. Oh shit. It's Shit. shit. Who are you? I'm the Jesus cable. Ow. Oh my god, I'm Oh, so shit. sorry. Oh my god, I'm so sorry. Oh shit. Oh my god, I'm so sorry. Jesus Cable, are you okay? Yes, I am. I'll die, bah. Oh shit. Oh fuck. Fuck, mother. You are Jesus, you're not supposed to say bad stuff. I'm not Jesus Christ. Oh shit. Oh shit. I'm cable Jesus. That's the other thing. What's the difference? The difference is between my ass. Can I see it? No. Shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. He's puke on... I don't know. His shoulder. I know that. Oh shit. Shit. Oh shit. You puked all over the floor. Feeling better? Yeah. I'm Jesus Cable. And Where's I your wrote this cable? message. Where's your cable? Oh shit. Where? What? Judas. Just not fall off. You really are the true Jesus Cable. Yes. What do you bring us? Yes. Oh, that's wonderful. For who? For my dog. Oh, that's beautiful. And who else? And you too. Oh, thank you. What's your message to everybody who thinks Santa Claus is real? You need to have this cable because when he drop, oh shit! Oh shit! Are you better than the real Jesus? Of course, I'm Jesus the cable, and I approve this message.